se nisu međusobno pobili, su izvan dosega pravde, ali od potrage za njima ne treba odustati. Neka strahuju, neka se osjećaju nesigurno gdje god bili, jer to je temeljna ljudska pravda. Bez toga smo zvijeri. Isti oni, ako to zaboravimo, kao i oni koji su to počinili. Hrvatske zapovjednike iz vremena Oluje, slavnih i dosta čistih vojnih pobjeda, traže sudovi susjedne države. Za navodne zločine ne ulazim u kvalifikaciju koji su se dogodili na teritoriju treće države, a to je Bosna i Hercegovina. Hrvatska takve pretenzije nema, mi smo puno skromniji. Mi samo tražimo ubojice onih i one ubojice koji su to radili ovdje na našem prostoru u Hrvatskoj, pre Siska, na ovoj vjetrometini granica na kojoj, i s time ću završiti, jer ovakvim prigodama je uvijek nelagodno govoriti. Kao što je rekla načelnica Karanović, treba nam pomoć Hrvatske da kada naše svijeno gnjezdo opet unište, da možemo nastaviti pjevati. Tu možete biti mirni. To gnjezdo više nikad niko neće uništiti, barem ne dok smo mi, naša djeca i unuci živi, a hoće li u njemu biti ptića, to je na nama. Živjeli, neka vam Bog pomogne, neka vas čuva.